Sastavlja
dan je prvih 11. Svi novi igrači su jako dobro se uklopili. To su igrači koji su provjereni praktički i koji imaju dosta nastupa u prvoj hrvatskoj nogometnoj ligi, iskusni su i poznati su i nama i nekim našim igračima, dijelili su skupa sa Čioncu u pojedinim klubovima, tako da taj proces adaptacije je protekao vrlo brzo i mislim da će svi predstavljati pojačanje u nastavku prvenstva. Dosta optimizma, govorio je pomoćni trener Ivan Kovač, zadovoljan odrađenim u pripremama i vjeruje u osvajanje sva tri boda na startu, jer je to i tvoja želja, plan i tvoji su igrači. Pa naravno, to je želja prvo mene, pa tako mojih igrača i ljudi u stručnom stožeru. Pripremali smo se dobro za ovo, nadam se da smo se pripremili. Zapravo vjerujem u to i ja apsolutno ne sumnjam da ćemo svoje tri boda. Iskreno favorit smo, kući igramo, tako da nema nekog straha i želje čekajmo utakmicu i nadam se da ćemo izvaditi pobjedu. Hoće li ova sezona za Široki biti bolja od prethodne i kako do tebe doći? Pa iskreno nadam se da hoće. Moramo vjerovati u to ako imamo nekog takmičarskog duha, moramo vjerovati da će biti bolje i eto, zajedno u novoj tobi. Stvarno, mogu reći da su mladi igrači zadovoljili i da smo stvorili dobru atmosferu u ekipi, kako na treninzima, tako i druženju van terena. Odradili sam reći sve svoje, ja ne sumnjam u njih nikako, tako da vjerujem da će to sve biti dobro. Ćorić i trener Ivanković su bili jako optimistični, vjerojatno i tvoje razmišljanje slično, ali evo, kako doći zapravo do pobjede na startu i kako ostvariti bolji plasman ove sezone nego u prethodno imali Široki zato snage, znanja i volje? Pa je, pozdrav svima, dobar vam dan. Mogu reći kako smo ove ljetne pripreme odradili sasvim korektno. Treneri su predobili stvarno sa trenerima, sukarnicama, bilo je stvarno teško i naporno. I da, sad prostiram ta prva utakmica protiv Tuzle Sitija, nakon nepunih 5 mjeseci opet ta takmičarska. Vjerujem i sigurno smo da će biti jako teško jer Tuzla Sitija ima stvarno dobru ekipu i da su se pojačali ovaj prijelazni rok. I ta prva utakmica nakon toliko vremena, ne znamo ni kako će biti, vjerovatno će biti teško jer vjerujem da ekipe još nisu toliko uigrane i ne znam, neće se znati šta će imati, ali sigurno da mi idemo na pobjedu. Ovaj tjedan smo se spremali za njih i vjerujem da ćemo na terenu pokazati to što je trener traži od nas i idemo na tri puta.